pozdrav svim Budovcima, pozdrav svim prijateljima, svim našim seljanima, našoj načelnici, načelniku općine Levanjska Varoš, našem svećeniku, našem Hrvoji, koji je, ne znam ništa kako da ga više nazovem, i svima ostalima. Narode, dobro došli u Lapovce na 9. smotru. Nadam se da ćemo na godinu biti svi živi, zdravi, a ja za sebe navijam, dobro. Ja bih samo da se zahvalim svim našim donatorima. Ja ću malo pročitati ovdje, malo je spisak, to su većinom naši ljudi, naša općina, ali evo red je da ja samo to pročitam. Znači, prvo je naša općina Trnava, općina Levanjska Varoš, gospodin Hrvoje Lukačević, gospodin Slavko Kolak, kojeg nema ali stiže, Vrtarić Marica i Antun, Vrtarić Katica, Stipčević Mato i Janica, Grigić Mira, Željko Balabanić i Ljubica Markovinović, Grigić Adam i Marica, Anica i Mato Lovaković, Anica Mišković, Janja i Ivica Grigić, Peler Terica, Lovaković Sanja i Ivica, Gabrić Balica, Fatur Katica i Jozo Ivančević, Jurić Ankica i Ivo, Ružica i Vinko Grigić, Jasminka Stipčević, Stipčević Mandica Ivica, Mlada Rinica, Stanimir i Derija Marjanović, Ružica Kovačević, Kaja Stipčević, Grigić Stjepan i Marita. I sve ostale naše žene koje su se danas jako znojile, svud je curio znoj, da bi svi vi mogli uživati i jesti dobro što su one napravili. Volim vas puno, moji Lapovčani! Pozvala našu načelnicu da dođe malu malenko za joj uručenje, kao za ovdje. Zvolite načelnice, hvala vam na svemu što činite za nas, za naš kuć, što su uvijek uz nas od početka, od kada smo došli. Hvala vam puno. Ovo je naš Hrvoj, ako ga neko ne pozna, mislim da ga pozna cijeli svijet. Naš koji nam svemu pomaže od početka, u svemu, od papira do vina napaja na svoju. Napustiti, ali baš nam je žao, ali evo malu malenkosti za njega. Jako dobro znamo koliko nam znače sponzori koji financiraju nekakva ovakva događanja, ali oni ljudi koji se ne vide, koji su u kuhinjama iza šanka i tako, pa evo molim vas jedan pljesak i za sponzore i za svakoga koja je bilo koje naše prijatelje odnosno. Ja sada molim načelnicu općine Trnava, gospođu Irenu Mintić-Prezinu, da nam se obrati i otvori ovu 9. manifestaciju Ljeto u Lapovcima. Dragi gosti, dragi domaćini, zadovoljstvo mi je što vas danas mogu pozdraviti ovdje u Lapovcima i zaželjeti dobrodošli su na ovu našu manifestaciju, na ovu smotru kulture, folklornih kudova i folklora i kulturno-umjetničkih društava. Naravno, najveća zahvala našim domaćinima koji su ove godine se organizirali
ovu manifestaciju, jer to ne pokazuje samo njihov trud i volju, nego i ljubav prema kulturi, tradiciji i običajima. Zato im evo i najveća hvala. Hvala im što na svakim svojim nastupima gdje gostuju, ne samo da promoviraju svoje Lapovce, nego i cijelu općinu Trnava. Naravno, hvala svima koji su na bilo koji način doprinijeli organizaciji ove manifestacije, na bilo koji način, kažem, jer puno tu treba vremena, truda i volje. A svaki čovjek, znači, u toj organizaciji znači puno. Svaki član koji se uključi, to je puno za ovo selo i za ovu općinu. Poseban pozdrav kulturno-umjetničkim društvima i pijačkim skupinama koji će se večeras ovdje predstaviti. Želim vam da se lijepo ugodno osjećate ovdje u Lapovcima, da uživate ovom programu, sigurno u to ne sumnjam, i naravno da se i u narednim godinama vidimo u većim još broju i u, naravno da naši kulturno-umjetničko društvo i dalje ustraje u svojoj volji, ljubavi prema običaju i kulturi. Hvala lijepo. Hvala i načelnici. Evo sada ćemo krenuti sa nastupima naših pudova. Zamolit ćemo vas sve za posebnu pažnju. Ovdje je malo na pozornici poprilično vruće. Evo, Irena može potvrditi. Zamislite kako je njima u nošnjama. Još će i plesati i pjevati. Zato vi koji ste došli pogledati, molimo vas da sa najvećom pažnjom pogledate nastupe i naravno sa najvećim pljeskom ih kasnije nagradite. Mi ćemo program otvoriti sa domaćinima Kudom Vesela Šokadija iz Lapovaca. Oni su osnovani 2013. godine sa ciljem očuvanja običaja i plesova svoga sela. Djeluju pri udruzi Žene veselog srca i broje oko 30 aktivnih članova. Nastupali su širom naše zemlje, u Bosni, Srbiji i Češkoj. Snimili su svoj serijal Običaj šokačkih svatova, koji je prikazivan na televiziji u 6 nastavaka. Također su bili u Dobro jutro Hrvatska i snimili običaj Badnjaka u Lapovcima. Ponosni su na svoj svodni folklora, ljedu u Lapovcima i božićni koncert na Svetog Stjepana. Sudjeluju na svim općinskim događanjima i jako dobru suradnju imaju sa svojim općinarima. Redovni su sudionici Čakovačkih plesova. Voditeljica je Katarina Knol, predsjednica Mira Grigić, a izvoše nam program pjesmu Ja sam tva slavonka te kola, Jaši baba Dorata, Joj kako sam dušo, Kalendari, Cuknje nogom i Večarac. Molim vas jedan veliki pljesak za domaćine. Yeah.
domaćine. Nakon njih na pozornicu dolazi muška pjevačka skupina Brđani iz Klokočevika. Osnovani su 2008. godine, broj 15 članova. Sudjelovali su na mnogobrojnim nastupima u Hrvatskoj pa i šire. Dva puta su sudjelovali u emisiji Lijepom našom, a svake godine održavaju svoju manifestacijsku večer povodom Svetog Vinka, gdje sudjeluju mnogobrojni kudovi i pjevačke skupine. Današnje izvesti pjesme Nije zora, Barajsko vino, Urodile šljive jako. Voditelj društva je Marija Iljazović. Molim vas veliki pljesak za mušku pjevačku skupinu Brđani. Yeah.
1991. godine. U rad društva uključene su gotovo sve dobne skupine, a djeluju u 4 sekcije, plesačka, pjevačka, tamburaška i dječja skupina. Nastupali su diljem Lijepe naše, ali i u inozemstvu. Od osnutka u mjesecu listopadu održavaju smotru folklora o jesenske duge noći. Nešto mlađu gastro manifestaciju Uskrsni stol, koja se već tradicionalno dugi niz godina održava na Mladi Uskrs, te podgoračke Ljetne noći, manifestaciju na koju su organizatori od samog početka. Aktivno djeluju tijekom cijele godine, a unazad par godina s pjevačkom i tamburaškom skupinom sudjeluju na svečanoj misi ponoćki u župnoj crkvi u Podgoraču. Ponosni su na druge godine aktivnog rada društva. Izvešću nam 3 pjesme. Pšenice su glasale, Majka Mari i Ja sam tvoja stalovka. Voditeljica je Mirjana Kučić. Pozdravite Hrvatsko kulturno društvo Podgorčani. Bye.
život moj tu stoji, ravnica me podigla. Ja sam tvoja Slavonka, zemlja svoga izvora. Svjetlo nas dokazima, u tvojim koracima. Ja ću zavoliti predstavnika da ostane primiti zahvalnicu, a vi im zaplješite još jednom. Na pozornicu dolazi pjevačka skupina Zlatna dob udruge umirovljenika Donji Andrejevci. Osnovani su početkom 2020. godine, svoj prvi nastup imali su na Bakinoj pogači i tradicionalnoj zabavi udruge, a onda je stigla korona i nastupila je pauza. Prvi nastup nakon korone bio je na Smotri Slavonije dok vrijeme traje u Starom Topolju, a zadnji nastup je bio na Smotri Zborovi pjevaju koja je održana u Cerniku pod pokroviteljstvom Matice umirovljenika Brodsko-posavske županije. Pjevačku skupinu čini 20 članova, a voditelj skupine je Ana Đorašinović. Predstavit će se pjesmama Sinoć prođo ja, Ovaj život sad ništa ne prijeti i Tera Lenta. Molim vas, pozdravite pjevačku skupinu Zlatna dob udruge umirovljenika Donji Andrejevci.
pjevačka skupina Zlatna dob, Matica umirovljenika Donje Andrijevci. Ja ću zamoliti njihovog predstavnika da dođe primiti zahvalnicu i nagraditi još jednu pjesmu. Na pozornicu nam dolaze članovi kulturno-umjetničkog društva Slanko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Društvo je osnovano kao ogranak seljačke sloge 5. travnja 1936. godine. To je podatak koji stoji u Zavodu za folkloristiku u Zagrebu. 1974. godine mijenja ime u GUD Slanko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Broj oko 80 članova kroz razne sekcije. Mali KUD, Veliki KUD i Tamburaška sekcija. Njeguju izvorni folklor kroz pjesme i ples i na taj način čuvaju običaje, kulturnu baštinu i tradiciju. Ono čime se društvo ponosi je kolo Tronoga koje je nastalo baš u mjestu i izvodi se u stara tradicijska glazbala, gajde, vojnice i fruju. To kolo se jedino pleše ovdje i upravo je to najveća kulturna baština koju društvo njeguje i pleše na svojim nastupima. Aktivni su sudionici na svim mikoločkim jesenima. 2020. sudionik su Smotre folklora u Zagrebu. Na državnoj Smotri folklora i izvornog folklora u Sisku društvo je osvojilo 3. mjesto. Dugi niz godina društvo je ocijenjeno kao jedno od najuspješnijih na folklornim večerima. Ono što ih iznimno veseli je to što imaju mali KUD, jer u njima je najveće bogatstvo, jer su oni ti koji nastavljaju čuvati i njegovati tradiciju njihova dva sela. Izvešće program Krijepove žito žele, Oj djevojko daleko udana, Lenka, Mesta, Kolo i Bečarac. Voditelj plesa je Hrvoje Levaković, a voditeljica pjevanja Nikolina Galović. KUD Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Oh!
smo veseli nastup Kuda, Slavko Janković, Rokovci Andrijašnici, molim njihovog predstavnika da dođe po zahvalnicu, a njih nagradite još jednim velikim pljeskom. Evo, netko neka dođe po zahvalnicu, svejedno je. A sada malo pauze od folklora, od pjesme i od plesa. Vidjet ćemo Šokačku glubačku družinu Matine Kripoštoli iz Donje Berine. Osnovani su 2011. godine pod vodstvom darovitog i vrsnog autora tekstova, osnivača družine, glumca, režisera, Mate Baboselca Mišinog. Niž uspjeh za uspjehom i danas su zasigurno naša vodeća skupina u ovoj grani kazališne umjetnosti. Kripoštoli su, kao što sami njihov naziv kaže, nestašni veseljaci, bragolani, obješenjaci, zabavljači, zafrkanti, glumci i u tome im nema premca. Večeras ćemo vidjeti monodramu Vašer. U ovoj jednočinki autora Mate Baboselca igraju Mate Baboselac i Marica Grigurević. Molim vas jedan veliki pjesak za njih. Zahvalnica i vas molim još jedan veliki pjesak za njih. U nastavku programa vidjet ćemo žensku pjevačku skupinu Kuda Tomislav iz Donjih Andrijevaca. Društvo je osnovano 1939. godine kao ogranak seljačke sloge, te od tada djeluje na promicanju tradicijske kulturne baštine općine Donji Andrijevci. Od 90. godina djeluju pod imenom Tomislav.
broj 77 članova koji djeluju u 5 sekcija. Muška i ženska pjevačka skupina, plesna, dječja i škola tambure. Od 1999. godine organizatori su državne smotre svirača na tamburi samici, koji samice Drvo Javorovo, kod je sviro Mika Megovo. Ove godine će se održati 3. rujna. Danas će nam se predstaviti ženska pjevačka skupina društva i to pjesmama Lolo Moja, Paulina Lepero, Diko Blaže, Nemen Bene. Voditelj skupine je Damir Putković. Pozdravite žensku pjevačku skupinu Kuda, Tomislav Tornjevci. Još na tome vrat.
Stanislavih Andrijevaca. Zamolit ćemo predstavnika da dođu primiti zahvalnicu. Vi ih nagradite još jednom pjesmom. Sljedeće društvo koje će nam se predstaviti je Kut Dukat iz Vladislavaca. Osnovani su 2005. godine. U društvu djeluje 50 članova kroz 3 sekcije. Odraslu plesnu, dječju plesnu te tamburašku. Kut promiče njegove pjesme, plesove i običaje đakovačkog kraja. Organizatori su dvije manifestacije, Ivanskog sjela, te dječje smotre folklora i igra polo. Nastupili su na mnogim manifestacijama diljem Slavonije i Baranje, također i u drugim dijelovima Republike Hrvatske te izvan nje, u Bosni i Hercegovini te Srbiji. Danas će izvesti splet pjesama i plesama iz Slavonije, njihov vokalni voditelj je Silvana Sesvećan, umjetnički voditelj Igor Majačić, a voditelj tamburaša Dario Hartanovac. Pozdravite Kut Dukat iz Vladislavaca.
prvo članovi Kuda, Dukat iz Vladislavaca, zamolit ću predstavnika dođu primiti zahvalnicu i zapješi još jednom. Na pozornicu nam dolazi muška pjevačka skupina Staro Topoljani i Starog Topolja. Osnovani su 2008. godine. Broj 15 članova, do sada su imali nebrojeno zapaženih nastupa diljem Republike Hrvatske, ali i onih međunarodnih, od kojih s ponosom izdvajaju drugo mjesto na državnom natjecanju malih lokalnih skupina u akapela pjevanju u Sisku, te drugo mjesto na međunarodnom natjecanju malih lokalnih skupina u Subotici. Više puta bili su sudionici poznatog glazbenog serijala Lijepom našom, a sudjelovali su u niz televizijskih emisija posvećenih slavonskoj glazbenoj pjesmi, kulturi i običajima. Svake godine organiziraju manifestaciju i smotru pjevačkih skupina u Starom Topolju. Uz nosač zvuka pod nazivom Sinca broda Hrvatskoga snimili su i tri autorske pjesme pod nazivom Pičura, Ljubav siromaha i Najljepša se Slavonijo. Dobitnici su niz priznanja kao pjevačka skupina, ali pojedinačno. Njeguju domoljubnu, izvornu, folklornu i slavonsku pučku pjesmu. Predsjednik muške pjevačke skupine je gospodin Igor Smolčić, a voditelj Željko Dvorac. Danas će se predstaviti pjesmama Bečarac, Na utvaju i Moja duša. Muška pjevačka skupina Staro Topoljani. Yeah.
bio iz Šiškovaca, a najzaslužnije što je prvi zapisao rodni zapis Atonca te prikupio oko 20.000 desetaračkih gostika. Društvo je nastupalo na gotovo svim manifestacijama diljem Hrvatske te u Srbiji, Republici Sjeverne Makedonije, Bosni i Hercegovini te Sjedinjenim Američkim Državama. Svake prve subote u rujnu organiziraju smotru svatovskih običaja i napjeva posvećenu upravo Slavku Jankoviću. Voditelj društva je Mato Jevrić, a predstavit će nam se pjesmama i kolima svoga mjesta. Kud Slavko Janković, Šiškovci.
dragi posjetitelji, bilo je ovo sve u poklonom dijelu programa, slijedi ovaj zabavni, nemojte se razilaziti, bit će dobra zabava uz dobre tamburaše, nadamo se do ranih jutarnjih sati i vidimo se do godine na jubilarnoj 10. manifestaciji Ljeto u Lapovcima. Hvala vam noć. Kada bude dosta trabana, prestaje.